I evo, stvorili smo tvornicu koju sa ponosom mogu reći da je sigurno najkonkurentnija i najekonomičnija tvornica na svijetu. Po veličini ta tvornica je sigurno među 5 najvećih tvornica u svijetu. Vjerujem da će uskoro proizvodnja nadmašiti čak i tih ostale tvornice u svijetu koje su približno iste veličine. Prisjetit ću se jednog našeg susreta u Državnom uredu za imovinu, kada su svi bljedo pogledavali mene i gospodina Debeljaka, što je to što smo mi došli tražiti. Postoji li mogućnost, nije bio interes, niti je bila želja i volja da se ti problemi kao takvi razriješe. Promjenu u prostorno-planskoj dokumentaciji gospodin Ivo Josipović, koji se zbog